Naše dvije udruge danas su ovdje došli predati zahtjev za očitovanjem pravobraniteljici za djecu povodom subotnje 22. povorke ponosa u Zagrebu. Razlog našeg dolaska je što imamo nepobitne dokaze koji su neki bili i priopćeni u medijima javnog informiranja, a mi imamo i još fotografija koje ćemo predati gospođi pravobraniteljici o nepobitnoj činjenici da su maloljetna djeca na 22. povorci ponosa bili izlagani neprimjerenom sadržaju koji može dosta štetno utjecati na njihov psihoseksualni razvoj. Ja sam inače psihijatar za odrasle, ali dovoljno poznajem svoje struke da sam siguran u to što pričam, a gospođa pravobraniteljica ili bilo tko ko ne vjeruje meni ili nama, slobodno neka se obrati našim stručnim medicinskim udrugama po mišljenju. Također, ono što ću iskoristiti, jer smo već evo i udruga Hrvatska mati i ja osobno skoro godinu dana o toj temi, geslo ovogodišnjeg Prajda koji je išao pod naslovom Zajedno za trans prava, jedna od glavnih poruka bila je kako spolna tranzicija spašava život. To je jedna velika zabluda, da ne kažem manipulacija. O tome u Hrvatskoj da se transrodne osobe, pogotovo mlade, ubijaju u višoj stopi, nemamo nikakvih podataka. A one zemlje koje su na razini Europe provele istraživanja, i to na razini svojih ministarstva zdravstva, prvenstveno Engleska i Švedska, dokazale su uprotno suprotno. Dapače, postoje neke reference koje govore u korist toga da se stopa samoubojstava upravo viša i nakon spolne tranzicije. Zašto ovo pričam? Ne zbog toga što smo mi transfobi ili homofobi, već zbog toga što je stav naših udruga, a to je stav istovjetan i jednom mišljenju Hrvatskog liječničkog zbora, da se u Hrvatskoj hormonalne i kirurške intervencije u postupku spolne tranzicije nikako ne bi smjele dešavati prije 18. odnosno 21. godine, ovisno o stupnju životne zrelosti. Evo, i na tu smo činjenicu u ovom dopisu skrenuli smo pažnju gospođi pravobraniteljici i sada zamolit ćemo je za 5 minuta njezinog vremena, a ako ne, ako je prezauzeta, onda ćemo dopis uručbirati i još ćemo se obratiti putem elektronske pošte.